Osjećani već tradicionalno u novu godinu ulaze sportski. Prvog dana 2023. održana je 40. novogodišnja utrka, a jedna od kategorija bila je Zdravko je krenuo. Veljača donosi novu besplatnu aktivnost kao i svaki mjesec pred nama. Imamo dane otvorenih fitnessa, pa imamo planinarenje, pješačenje, biciklijade, akvaerobik i svašta nešto, tako da mislim da će svi naći po nešto za sebe. A sudjelovanje donosi i nagrade. Na prvoj aktivnosti na koju se odluči svako doći, dobije našu rekreacijsku karticu, Zdravkovu rekreacijsku karticu i naljepnicu kao dokaz da je sudjelovao u toj aktivnosti. Kada skupite 6 takvih naljepnica, onda ste već u konkurenciji za nagrade koje su sve sportskog karaktera, od ulaznica za bazene, za klizalište, za utakmice i tako dalje, do glavne nagrade koja je odlazak na Festival sportske rekreacije koji se održava svake godine u Malom Lošinju. Mnogima je zasigurno jedna od novogodišnjih odluka bila zdravije živjeti i više se kretati. U ostvarenju tih želja i ciljeva, kažu u Osječkom gradskom savezu za sportsku rekreaciju Sport za sve, može pomoći upravo Zdravko. Dobro je doći i jednom, ali je najvažnije nekako to implementirati u svoj svakodnevni život, neka to postane dio naše dnevne rutine. Tako da 2-3 puta dnevno, tjedno bilo bi idealno baviti se sportom i sportskom rekreacijom. Svako od nas ima svoj život u svojim rukama, tako da upravo o nama samima ovisi ta odluka koliko ćemo i kako ćemo provesti taj svoj život. Inače, prošle godine u Zdravkovim aktivnostima je sudjelovalo preko 10.000 Osjećana, a uz 12 redovitih mjesečnih postoji i jedna dodatna. Nordijsko hodanje svake subote i srijede u 10 sati uz stručnog voditelja i osigurane štapove.